Euromelanoma je paneuropska javnozdravstvena akcija ranog otkrivanja melanoma i ostalih zloćudnih tumora kože, u kojoj trenutačno sudjeluje 33 zemlje. Hrvatska se toj akciji pridružila prije 10 godina, 2008. te je do sada u Hrvatskoj u sklopu Euromelanoma dana pregledano više od 10.000 ljudi i postavljena sumnja na više od 1000 zloćudnih tumora. Najnoviji statistički podaci Registra za rak Republike Hrvatske za 2015. godinu. Fokusirali smo se na ciljne skupine, djecu, sportaše, ljude koji rade na otvorenom, starije osobe i osobe svjetlije puti. Pregledavamo na plažama, tiskamo edukativne brošure, educiramo građane putem medija. Od 2017. godine preglede smo usmjerili na stanovništvo naših otoka, gdje je rizik za razvoj raka kože velik, a stalno zaposlenih dermatologa nema. Pregledali smo više od 500 stanovnika, te smo se potom vratili i većinu pacijenata operirali na samom otoku. Pregledi će biti organizirani u gradu Hvaru, Jelsi i Starom gradu. Ovogodišnjom akcijom pod sloganom "Rak kože je veliki problem u Hrvatskoj", osim stanovnika Hvara, pregledat će se i zaposlenici te zastupnici u Hrvatskom saboru. Zahvaljujemo svima koji nas prate i podržavaju svih ovih godina.